Aleksandra Zec, ko je ubio? Hrvati. Pa pička je materina mala, ti se našla. U Hrvatskoj se našla. A šta je s hrvatskom djecom? Šta je s hrvatskom djecom ubijenom u ratu? Šta je s njima? Kad će o njima neko raditi tako predstavno? Šta je s majkama koje ne mogu pokopati svoju djecu, ni krova nema? Šta je s njima? Koliko je djece u ratu pobijeno, ne znamo. U Slavonskom Brodu 33. Šta je s njima? Bomba ispred škole, bam! Nema je! Ali ne, Aleksandra Zec je bitna. Ona je žrtva. Bela jadna curica, 12 godina. Sirotica. Šta je s mojim tatom? Moj tata bio u ratu, branio Hrvatsku, ali nema dovoljno dana da dobijem penziju. Nema dovoljno dana. Pa jesu Srbi žrtve? Jel jesu? Pa ajmo se Hrvati, ajmo se iskupiti za to. Ajmo, moramo ih integrirati da žive ovdje normalno, jel tako? Jer oni su jadni, jadni, oni moraju živjeti tu s nama Hrvatima. Pa pička je materina. Ajmo raditi predstavu o Aleksandri Zec, ajmo reći, domovinski rat je sranje. Govno je svatko ko je branio Hrvatsku, ko je poginuo za Hrvatsku dok su nam Srbi palili kuće. Ajmo to reći. Ona je jadna, jadna djevojčica. Ma da, a šta njen tata? Srbin. Šta je on radio? Jel se neko pita šta je on radio? Ne, on je žrtva. Jer se to desilo u Zagrebu, pa ne može to biti slika Hrvatska, tako? Siniša Rimac je heroj! Nebojša Odak je heroj. Snježana Živanović, trudna žena bila heroj! Murim Sunić, Igor Mikla, sve se zna crno na bijelo, pička materina! Šta hoćete više? Oslobođeni! Al ajmo trka, jer je djevojčica jadna, jel da? Ubili su djevojčicu pa su oni govna, jadna djevojčica. Poštovano gledateljstvo, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek. Ovo što ste vidjeli u ove prve dvije uvodne minute emisije su stvari kadrovi iz predstave Aleksandra Zec. Predstava koja je digla mnogo galame daleko prije nego što je uprizorena prekjučer u HKD-u na Sušaku. Pa smo stoga u goste večeras pozvali redatelja predstave, odnosno autora, autorskog projekta, redatelja gospodina Olivera Frljića. Dobar večer i dobrodošli u kanal RI. Dobar večer i vam i vašim gledateljima, naravno. Ovo što smo vidjeli u stvari, nekakav uvodni monolog u predstavi, ali ja kad ga gledam, kao da je preslik u stvari onoga što ste napisali u predgovoru istoimene knjige Aleksandra Zec, koja je promovirana također kada je održana premijera. Vi naime kažete da je slučaj Zec i dan danas, nakon 23 godine, demarkacijska linija između vaših i naših. Pojasnite mi kakva demarkacijska linija i tko su to uopće vaši i naši? Pa ja ne znam isto koji su naši i vaši, ali ta dihotomija je još uvijek prisutna u diskursu kad se govori o žrtvama prošlog rata. Dakle, postoje naše i njihove žrtve. Ja mislim da nijedna civilna žrtva ne može biti naša ili njihova. To su sve naši sugrađani i da ova predstava je pokušala govoriti između toga. Ona govori o tragičnoj sudbini članova obitelji Zec, od kojih je najmlađa bila Aleksandra, koja je imala 12 godina kad je ubijena 1991. i koja je zapravo bila i medijski eksploatirana, a i gurana pod tepih jedno vrijeme upravo zbog njezine nacionalnosti. Dakle, kod nas je još uvijek, evo, kao što vidimo, 23 godine od tog nemilog događaja žrtve dijele po njihovim krvnim zrncima i neke zapravo dobivaju pravo da budu na adekvatan način ukopane i da dobiju mjesta pijeteta, dok neke baš i ne. Kako u stvari tumačite činjenicu da je 2014. godine u Hrvatskoj državi, u hrvatskom društvu žrtve, ali ajmo ostati na djeci žrtvama rata i dalje gledamo koje su nacionalnosti? Pa mislim da je to strašno, da to pokazuje zapravo što su
različite politike koje smo gledali na ovim prostorima proteklih 20 godina napravili. Ta jedna vrsta nacionalne lobotomije je učinila to što je učinila da ljudi ne mogu jednostavno izaći iz te matrice mišljenja u kojem čak i djeca koja su poginula u ratu se kategoriziraju po njihovoj nacionalnosti. I to je strašno. Bilo je ovo pitanje zašto se ne bavim hrvatskim žrtvama. Ja mislim da je Aleksandra Zec hrvatska žrtva. Nju su upili pripadnici MUP-a, dakle pričuvnog sastava MUP-a. Ubojice su sudili hrvatski sudovi, pustilo ih je dakle hrvatsko pravosuđe, odlikovali su ih i amnestirali hrvatski državni poglavari. Mislim da je ona naša žrtva, definitivno. Odgovorili ste već gotovo na čitavo pitanje koje je trebalo glasiti: čija je Aleksandra Zec? Samo kao žrtva, čija ona uopće? Pa ona je naša sugrađanka i moram reći ovdje još jednu stvar. Svi medijski napadi koji su išli na ovu predstavu su polazili od toga da se mi zapravo bavimo jednom djevojčicom srpske nacionalnosti. Ja bih sad htio sve te koji su to povlačili kao nekakav argument, iako mislim da je to besmislen argument i glup argument i da to može u nekom javnom prostoru reći samo neki kriptofašista. Ja hoću reći ovom prilikom da Aleksandra Zec dolazi iz miješanog braka, što je također i relevantno, ali i što neće sigurno ljudima koji je diskvalificiraju kao žrtvu ili misle da se previše bavimo tom žrtvom zbog njezine nacionalnosti, to njima sigurno neće puno značiti, ali mislim da je i to isto zanimljivo kako se konstruirao jedan identitet da bi se moglo napadati cijelo vrijeme. Isto ovo pitanje koje se često ponavlja u medijima ovih dana, zašto se ne bavimo našom djecom koja je stradala u ratu. Pa ja mislim da se bavimo našom djecom, a mislim isto tako da ova predstava je napravljena u spomen na Aleksandru Zec, ali je posvećena svoj djeci koja su stradala u ovom ratu. Ja bih jako volio vidjeti spomen obilježja u različitim gradovima za tu djecu, ali da ta spomen obilježja ih opet ne dijele po njihovoj nacionalnosti. Ja ću još malo inzistirati na toj tezi vaši i naši. Dajte odgovorite vi meni tko sam ja, odnosno čiji sam ja. Ja ne želim biti dio, ja ne želim biti njihov. Kad kažem njihov, dio onih koji su ubili Aleksandru Zec. Ne želim biti dio onih koji podržavaju to ubojstvo. Da, da. S jedne strane. S druge strane, ja ne želim biti njihov, dio onih koji su napali Hrvatsku, ubijali hrvatsku djecu. A s treće strane, ja smatram da je Aleksandra Zec moja. Da. Čiji sam u stvari ja onda? Pa ne znam, to svako mora odgovoriti za sebe. Ja znam čiji sam ja, odnosno čiji nisam. Čiji niste? Pa ja nisam ničiji. Ja sam vrlo ponosan na sebe zato što ne pripadam ni jednoj etničkoj skupini, odnosno ne osjećam se kao pripadnik ni jedne etničke skupine, jer vrijednosti za koje se zalažem nemaju veze sa nacionalnošću. Nacionalnost nešto nije što se bira. Ja nisam mogao odabrati moje roditelje i uticati na to. Ja mislim da se sve ono što radim i što jesam treba vrednovati upravo po onom što sam ja kao ja napravio, a ne po tome kakvo mi je porijeklo, kako mi se zove otac, kako mi se zove majka, odakle su oni, koje su nacionalnosti i tako dalje. Vama države u stvari smetaju, a za nacionalnost vas nije briga? Pa države mi smetaju jer, kako bih rekao, država je problematična u puno nekih aspekata, ali država ima, recimo, sjetimo se one Weberove, monopol na upotrebu sile. Dakle, tu već postoji nekakav disbalans moći gdje ja kao individua sam manjina u odnosu na državu koja ima ekskluzivno pravo na... Dakle, ne smatrate državu nekakvim demokratskim ili civilizacijskim dosegom? Pa možemo razgovarati o tome isto što je demokracija. Jako zanimljiva jedna stvar, a to je da
demokracija koja je, nažalost, izgleda još uvijek najmanje zlo, u isto vrijeme dopušta ljudima koji su apsolutno politički nekompetentni da glasaju, donose nekakve odluke. I znači, ono što je Borges rekao jednom prilikom, demokracija je kaos iz glasačke kutije. Dakle, ljudi koje uopće politika kroz godinu ne zanima, dođu, gledaju predizborne kampanje, da li ima Sanader ili ne znam ko bolje odijelo, bolji nastup i tako dalje. Na temelju toga se donosi nekakva politička odluka. Ajmo se vratiti mi još, Aleksandri Zec. To je, u stvari, to je izravan povod vašeg gostovanja ovdje. Jeste li, a to sam vas pitao jučer kada smo predstavljali knjigu, ne mislim ništa po tim loše, ali jeste li ovom predstavom i vi, nakon 23 godine, nakon što su ubojice priznali ubojstvo, pa što je, nakon što su iskopane kosti Aleksandre Zec i njezine majke na Sljemenu, jeste li vi još jednom u stvari iste te kosti izvukli iz iste te jame? I ako jeste, zašto? Ja mislim da nisam. Te kosti su ležale na različitim mjestima u medijskom prostoru, nekakvoj interpretaciji novije povijesti i tako dalje. Ja mislim da je to ova situacija iz Antigone, gdje nakon sedmorice protiv tebe Antigona ne može pokopati jednog od svoje braće koji su ratovali, Polinikije Teoklo, i jer postoje zakoni koji to ne dopuštaju. Ja mislim da postoji nešto što je iznad zakona, a to je moral. I ja mislim da nekako rad na ovoj predstavi je bio vođen time da se i toj žrtvi da nekakav adekvatan ukop, odnosno da se ne dogodi memoricid, da se ta žrtva ne zaboravi, jer službena povijest ovih prostora u zadnje vrijeme ima tendenciju da te žrtve nekako isključuje. Mi znamo za spomen obilježja koja postoje. Mi znamo da se djeca u okviru školskog programa šalju u određena mjesta gdje postoje memorialni centri i tako dalje, ali isto tako postojimo, znamo za mjesta gdje su se također dogodili ratni zločini, ali tamo nema nikakvih spomen obilježja, ne organiziraju se ekskurzije. Ovo ministarstvo koje je nadležno za to nema nikakve planove da i tamo se ide i zapravo radi na tome da se ne zaborave te žrtve. Koja mjesta se uopće posjećuju, koja bi se trebala posjećivati? Mjesto posjeta, naravno, je Ovčara i Vukovar u ovoj državi. Da. Ta mjesta posjećuju učenici i Hrvatske, i Srpske, i Bošnjačke, da. I Bošnjaci mali. Trebaju li oni u ovoj državi posjećivati možda još neka mjesta? Trebaju li Hrvati možda posjetiti mjesto atentata na Levara? Mislim da bi trebali. Također ne bi bilo loše da odu i u ratnu luku Lora da pogledaju mjesto gdje su hrvatski građani srpske nacionalnosti bili zatvarani i mučeni. U Pakračku Poljanu bismo isto mogli voditi djecu da vide i ta mjesta. Tako da mislim da postoji još tih nekih lokacija koja za sad nisu uključena u planove da postanu, i tamo ne postoji nikakva spomen obilježja. Uoči predstave, odnosno predstavu su pratili i prosvjedi dijela, njih desetak riječkih branitelja koji su stali ispred ulaza u HKD uoči premijere. Uoči premijere se oglasio predsjednik Riječke udruge dragovoljaca Domovinskog rata Mile Biondić, traživši zabranu igranja vaše predstave u Rijeci. Komentirajte, zašto su se hrvatski dragovoljci toliko žestoko ustobočili stati u obranu, ja ne znam čega, Rijeke, hrvatske Rijeke, nije mi jasno čega. Ja ne znam čega. Ni čega, tražena je zabrana ove predstave od te iste udruge, odnosno njezinog predsjednika. Meni je nevjerojatno da je tu već formirano mišljenje bez da se vidjela predstava. Ja sam sinoć htio te ljude pozvati da dođu i da vide predstavu, ali bojao sam se da oni ne bi to shvatili kao provokaciju. Ali ja stvarno mislim, kako god njihovo mišljenje bilo na kraju toj predstavi, da bi trebalo biti formirano nakon što se predstava odgleda, nikako unaprijed. Jer onda sve to što rade na neki način
postaje besmisleno, jer ja mislim da se ne može o toj predstavi govoriti na temelju onoga što se konstruiralo proteklih mjesec i više dana u medijima. Ali kako objasniti dakle, činjenicu da oni imaju potrebu prosvjedovati, imaju potrebu čak tražiti zabranu igranja predstave bez da se vidjeli? Što to znači? Što oni traže? Što oni žele? Pa ja mislim da na neki način je to atak na slobodu govora, jer moje pravo, ja mislim da je ova predstava napravljena na jedini mogući način, ali čak i da nije rađena tako, moje pravo kao umjetnika da interpretiram nekakve događaje iz novije povijesti onako kako ih ja vidim. Mislim da mi niko ne može oduzeti to pravo. A ovaj, kao što kažem, ova predstava je napravljena upravo kao posveta svoj djeci stradaloj u ratu. Ali već ste odgovorili također na taj dio pitanja, tiče se upravo se djece stradale u ratu. Jedna od pitanja na prosjednim papirima, ajmo to tako nazvati, a upućeni su vama, čini mi se, kao autoru ovog projekta, je kada će biti snimana predstava o hrvatskoj djeci žrtvama rata. Hoće li? Ali ja se ispričavam, dobio sam jedan mail koji se također tiče gotovo iste stvari. Jeste li čuli za mjesto Kostriće Kostajnice, kaže mi gledatelj koji inzistira da vam postavim to pitanje, u kojem su 1991. godine, 15. studenog, pobijeni svi mještani hrvatske nacionalnosti. Između ostalih, pobijeni su četverogodišnji Dario i dvogodišnji Tomislav. Dva brata zajedno sa njihovim roditeljima, također Rafalima u Potiljak. Pa nisam čuo za ovaj slučaj, ali sam čuo za dosta drugih slučajeva. Ja ne znam da li neko očekuje od mene da napravim 400 predstava. Ali moram objasniti jednu drugu stvar, o čemu se ovdje radi. Aleksandra Zec, njezina sudbina i sudbina njezinih roditelja, to nije samo pitanje fizičke egzekucije, dakle onoga što je napravila ova petorka, nego i onoga što se događalo u sudskom procesu gdje zapravo je napravljena proceduralna pogreška za koju niko nikad nije odgovarao i zbog te proceduralne pogreške su njezine ubojice puštene na slobodu. Zatim 2004. kad su njezini preživjeli brat i sestra pokrenuli građansku parnicu protiv Republike Hrvatske za nadoknadu štete, Sanaderova vlada brže bolje je intervenirala i zaustavila taj sudski proces, platila im 1,5 milijuna jednokratne novčane pomoći i na taj način prevenirala mogućnost da se i druge osobe u sličnoj situaciji na neki način obeštete materijalno i moralno. I pritom ta ista Sanaderova vlada koja je to napravila nije dakle preuzela nikakvu moralnu odgovornost za ono što je morala preuzeti moralnu odgovornost, jer kažem, zbog propusta državnog službenika pravda se nije dogodila u ovom slučaju. Otvorili ste stvari dva bitna pitanja sada. Jedno je taj novac koji je Sanaderova vlada udijelila, mislim da je Dušanu i Gordani, djeci, preživjeli djeci iz obitelji Zec. Ali, ajmo redom, dakle, svaki zločin trebao bi imati nekakav sudski epilog. Da. Ovdje je, dakle, 12-godišnja djevojčica ubijena vrlo mučki i kukavički na obroncima Sljemena. Petorica, odnosno petero njih, je priznalo taj zločin. Međutim, nitko nikada u stvari za taj zločin odgovarao nije. Sve da je i moguće shvatiti, ali vrlo uvjetno rečeno moguće shvatiti proceduralnu pogrešku zbog koju su oni oslobođeni, mnoge druge stvari koje su se kasnije događale u stvari jednostavno nije moguće shvatiti. Pa da, teško je shvatiti da je pokojni predsjednik Tuđman odlikovao Sinišu Rimca. Mislim da je to u najmanju ruku cinično. A usudio bih se reći i degutantno. Dakle, za junaštvo u ratu. Za junaštvo u ratu. Ne znam da li je Tuđman uzeo i ovo u obzir kao jedno od junačkih djela, jedan junački čin. I mislim da to
pokazuje zapravo da je postojala određena vrsta političkog pokroviteljstva za ono što se dogodilo. A onda isto ako se pogleda ovaj jedan od transkripata Tuđmanovih, vidi se i tamo da se zapravo pokušavalo njega upozoriti na taj slučaj i ono što se dogodilo. Međutim, očigledno on nije našao za shodno da tu intervenira ili da pritisne društvene institucije koje bi tu trebale napraviti svoj posao da napravi. Jer moram reći još jednu stvar. U sudskom procesu je utvrđeno da su nedvojbeno je utvrđeno da je korišteno oružje i vozilo jedinice kojoj je pripadala ova petorka. Međutim, ono što nije nedvojbeno utvrđeno je da su upravo oni koristili to večer, to oružje i to vozilo. Kako god, zar ne bi neko u toj jedinici, u tom zapovjednom lancu, trebao odgovarati najprije što se oružje izdavalo bez ikakve evidencije, odnosno svako je uzimao kako je htio i vraćao to oružje i zbog upravo takve prakse se dogodilo ovo što se dogodilo. Osim toga, zar istražni sudac koji je napravio proceduralnu grešku zbog koje su oslobođeni ovih pet, zar on isto ne bi trebao odgovarati za ono što se tu dogodilo? Milion i pol kuna koje je vlada Ive Sanadera dala djeci preživjelo iz obitelji Zec, treba jasno reći, nisu dodijeljene nikakvom sudskom presudom da. I to u stvari nije obeštećenje za smrt roditelja i jedne sestre. Jučer netko rekao, u stvari to je milodar koji je Hrvatska država dala toj djeci, tako začepila usta mnogima koji su možda htjeli tražiti istu stvar, ali čitav slučaj Zec u stvari stavila ad acta. Da. Meni je to isto nevjerojatno, ali kad se čita obrazloženje vlade vezano za tu jednokratnu novčanu pomoć, ja je namjerno ne zovem odšteta jer nije odšteta. Odšteta bi značila preuzimanje nekakve moralne odgovornosti. Tu se vidi zapravo da ta vlada predstavlja jednu vrstu kontinuiteta sa onom politikom koja je stvorila uvjete u kojima se moglo dogoditi ubojstvo članova obitelji Zec. Jer oni za ono što je napravljeno u toj situaciji nisu htjeli kao vlast preuzeti odgovornost. Njima je naravno bilo puno lakše, ali razlog zbog kojeg su oni, to je zanimljivo kad se pogledaju ti datumi, na prvom ročištu sutkinja Općinskog suda u Zagrebu je rekla da se u građanskoj parnici i ovo priznanje petorke iz 1991. gdje su priznali ubojstvo i opisali kako se dogodilo, da se i to može koristiti kao dokaz u postupku. I 7 dana nakon toga je vlada na zatvorenoj sjednici donijela odluku da isplati jednokratnu novčanu pomoć koju je, i to treba isto reći, isplatila Jadranka Kosor, ministrica branitelja, međugeneracijske solidarnosti i obitelji. Recite mi, gospodine Frljiću, postoji li društveni epilog? Sudski, dakle, epilog nismo praktički doživjeli. U stvari, jesmo farsu nekako sudsku doživjeli. Isplatom te jednokratne novčane pomoći vlada je donekle misli da je u stvari završila tu priču. Jesmo li kao društvo doživjeli neki epilog? Pa mislim da nismo. Zato sam i radio ovu predstavu, jer na neki način društvo i dalje... Društvo je ostalo u 90-ima. Mi se zapravo... Vrijeme kalendarski gledano prolazi, ali mislim da smo mentalno kao društvo ostali u tom periodu i da zapravo sustav vrijednosti koji se formirao u tom periodu je i dan danas prisutan svugdje oko nas. Ja sam u jednom trenutku pomislio stvarno da se neke stvari u državi mijenjaju, međutim vidim da zapravo ne. Kad pogledam koja je retorika prisutna u ovim desničarskim medijima, koji tipovi diskvalifikacije, to je danas gore zapravo nego u 90-ima. Mislite li tu recimo na jednog etabliranog novinara poput Milana Ivkovšića, koji u stvari, ja bih rekao, gotovo pa i prvi počeo jednu jaču medijsku kampanju, kad je valjda postao svjestan da će predstava definitivno biti odigrana? Da, mislim da on, isto na nekakvoj medijskoj diskvalifikaciji ove predstave, cijelo vrijeme zdušno radio i ovaj jedan opskurni portal Dnevno.hr, koji nažalost je, čitao sam nedavno neka istraživanja među 10 najboljih
čitanijih portala. Mislim da nije vrijedan uopće spomena u ovoj emisiji, makar što se mene tiče Dnevno.hr. Kako odgovoriti onima, gospodine Frljiću, koji kažu da stvari Aleksandra Zec tek kolateralna žrtva koja je stradala vidjevši ubojstvo i ubojice svoga oca, koji je to ubojstvo i zaslužio. Naime, on je bio poznati kolaboracionist, on je bio poznati Kosovac, suradnik sa krajiškim četnicima. Da. Pretpostavljam da upravo tako nešto će i pisati u Dnevno.hr-u, recimo. Vjerojatno. Pa ne znam, mislim, to su nekakve teze koje se vrte cijelo vrijeme. Nikad niko nije to nigdje argumentirao, ali ja mislim čak i da je to točno. Ja ne mogu vjerovati da je to točno dok neko ne podastri nekakve dokaze. Dijete ne može biti žrtva zbog onoga što je radio njegov otac ili majka i tako dalje. I mislim da je to obična glupost na taj način relativizirati tu žrtvu. Ali da, to su teze koje se jako puno ovih dana provlače po novinama i drugim medijima. Znati sami ako se nešto dovoljno puta zavrti. Mislim, svi znamo kako se proizvodi medijski spin i kako u jednom trenutku se zapravo prestaje više pitati da li postoje nekakvi dokazi za teze koje se iznose. Dobro. Sad ćemo pogledati jednu anketu među uglednim građanima ovoga grada pa i države nakon prekjučerašnje premijere. A u stvari nas je zanimalo jesmo li nakon 23 godine od ubojstva Aleksandre Zec, majke i oca, u stvari spremni proći kroz jednu katarzu? Bavio sam se takvim sudbinama. Bio sam među onima koji su prvi saznali i prvi počeli govoriti. Tako da sam se prisjetio vremena. Jesu li 23 godine, prošle su 23 godine od ubojstva obitelji Zec i Aleksandre, napokon dovoljne za suočavanje pa i s prljavom prošlošću vlastitog društva? Trebali bi biti, ali bojim se da ćemo potrošiti još 23 godine. Ako predstave poput ove govori koji idu povodom toga, to ne promijene. To nije proces koji se rješava jedan dan. To nije proces koji ćete riješiti jednom satom u školi ili promjenom udžbenika. Svaka generacija iz početka stalno svaki dan se pita. Mi nismo otišli daleko na tom putu. Pogledajte kako je Europa, rekli se 23 godine, kako je Europa živjela 68. u odnosu na 45. Imala je već 68. revoluciju, a nije kopala na ovaj način i osporavala svoju vlastitu prošlost. I crnu i onu koja nije tako crna. To je priča o zlu, priča o ljudskom zlu, da li zagrebačkom ili uragvajskom ili ukrajinskom, svejedno. Ja ovu djevojčicu mogu doživjeti kao nekakvu hrvatsku priču da su njene ubojice završile tamo gdje jesu. Dogod je Šeks, po meni, njen pravi ubojica u Saboru, za mene ta priča nije gotova. Prema tome, ako je to priča, a je, o ratu, pa ma gdje je on bio, onda je to dobra priča, a ako je to priča o Aleksandri Zec, meni tu nešto fali. Fali mi jednostavno direktno prozivanje pravih ubojica, a to ovi koji su prozvani sigurno nisu. Uopće me to ne zanima. Ne zanima me nikakva politička pitanja. Ništa, ništa. Sve ovo što... Ja sam došao tamo, pa ovi tu nekoliko ljudi je protestiralo, pa pišu 400 hrvatske djece, pa meni dođe da kažem, pa izvinite, ne napravite 400 predstava, molim vas. Jednako svako to hrvatsko dijete kao i ova nesretna Aleksandra Zec, pa nije jedina na koncu ona od njenog roda. Ali mislim, svako nevino, ma ne djete, svaki nevini čovjek u tom užasnom ratu koji je nastradao, ni kriv, ni dužan. Pa to je užao. Svakom treba šutjeti i plakati. Doviđenja. Želite li komentirati? Niste vidjeli uoči emisije ovo što smo napravili?
Pa nisam, pa mislim da mi svi naravno imamo i različite ideje kako bi trebalo govoriti o ovoj temi u mediju, u kazališnom mediju i to. Ja sam radio dosta predstava koje su direktno prozivale političke nalogodavce određenih stvari, recimo kad sam Koštunica Đinđić ili recimo predstava 25671 iz Kranja, gdje se govori o jednoj vrsti mekog etničkog čišćenja koja je napravljena u Sloveniji i gdje su ljudi ostali bez bilo kakvog društvenog statusa. Takozvani izbrisani, da. Ali ovdje mi se činilo da upravo trebam krenuti, tražiti jedan drugi scenski jezik da ne bi automatski odbio one koji zapravo i ovako i onako imaju problem sa samim postavljanjem ove teme u kazalištu. Tako da sam krenuo od, naravno, dokumentarne građe. Ja sam u procesu pripreme iščitao sve do čega sam mogao doći. Cijeli sudski spis, obdukcijske nalaze, informativne razgovore koje je policija vodila, medijska recepcija cijelog slučaja mi je bila jako važna. Onda sam shvatio da zapravo ne želim raditi dokumentarno kazalište, nego da želim vidjeti ako ljudima pokažem te zadnje trenutke te obitelji, ako pokažem emocionalna stanja u kojima su oni bili, ako na kraju same predstave juxtaponiram Ivanu Roščić, dakle glumicu koja igra Aleksandru i koja je isto godište kao Aleksandra i četiri djevojčice koje sada imaju 12 godina. Dakle, mi vidimo kako bi ta osoba mogla izgledati da je ostala živa i vidimo kako je izgledala, odnosno koliko je imala godina u trenutku kad je bila ubijena. Tako da mi se čini da ovo o čemu Vedrana Rudan govori, to su stvari koje su poznate iz medija. Mi smo objavili knjigu upravo zato da ne bismo ponavljali još jednom na daskama cijelu tu priču, cijeli taj narativ. Tamo postoji kronologija gdje se može vidjeti točno što se događalo, kako u tom slučaju od 7.12.1991. pa do 15.4.2014. kad je predstava proizvedena. Sve su to stvari razlozi zašto se niste odlučili na ono što očito traži Vedrana Rudan, da netko urliče i na, da. Mislim urliče, ne mislim, nije to pogrdan izraz usmjeren prema Vedrani Rudan, urliče ime Vladimira Šeksa. Da. Ili zato što vi ne vjerujete da on, kako ona kaže, ubojica Aleksandre Zec? Pa ja mislim da stvar nije baš tako jednostavna. Vladimir Šeks ima veliku, ako ne i najveću odgovornost u ovome slučaju, ali tu postoji i nekakva javnost koja nije reagirala na pravi način. Ja mislim da je pasivnost isto može biti jedna vrsta zločina i saučesništva u nečemu. Tako da ja propitujem sebe jako, gotovo konstantno što, gdje i kako radim ili ne radim u isto vrijeme. Znate, ja sam živio u Splitu od 92. do 96. Svi su znali u Splitu da postoji zatvor u Lori i što se tamo događa. Pa nisam vidio baš građane tog grada da su izašli na ulicu, da su protestirali, da su pozvali tadašnju vojnu ili civilnu vlast u tom gradu da oslobodi te njihove sugrađane koji su zatvoreni tamo zbog njihove nacionalne pripadnosti. Pretpostavljam da su se u stvari čudili pjesmama iz Lore kad ih je Dežulović objavio. Pa da, mislim, da, te činjenica da je Feral postojao u Splitu je bila nekakav pokazatelj, nešto što je radilo bitnu razliku, nekakve informacije koje se nisu mogle dobiti nigdje drugdje, ali ne samo informacije, nego i nekakav stav prema svemu tome. Dakle, u cijeloj toj nacionalnoj histeriji neko je govorio nešto drugo i to je naravno stvaralo ogromne probleme. Ja sjećam kad je paljen Feral, imao sam priliku gledati to
I mislim, to su neke stvari gdje ja mislim da nije stvar samo ovih političara koji su nekakva tu egzekucija onoga što i u ovom slučaju, nekim drugim slučajevima, nego je i onoga koje je zapravo delegirao te političare, koje im dao svoje povjerenje. Kad sam radio predstavu Zoran Đinđić u Beogradu, ja sam postavio pitanje odgovornosti zajednice. Kako je Milošević mogao sve te godine biti na vlasti? Mislim, on je pobjeđivo, on je bio demokratski izabran predsjednik. Kako danas Vučić može u Srbiji biti na vlasti nakon svega što je radio, nakon što je stvorio uvjete da bi bio ubijen Đinđić i svi ovi novinari gdje on sad formira te komisije koje će istraživati političku pozadinu tih ubojstava? Kasnije ćemo malo i o tim predstavama. Htio bih reći, kako danas možemo uopće doživljavati činjenicu da i mediji, i dio politike, čak i političke elite, vrlo glasno želi reći da nije mjesto predstave Aleksandra Zec u ovoj državi? Jedno pitanje. Drugo, je li Rijeka kao grad u kojoj ste ipak postavili tu predstavu dokaz nečeg drugčijeg od hrvatskog okvira? Je li Rijeka izašla iz tog hrvatskog okvira? Pa ja mislim da je Rijeka najtolerantniji grad u Hrvatskoj. Jedan od najtolerantnijih, neću reći najtolerantniji, ali jedan od najtolerantnijih gradova u Hrvatskoj, i da zapravo je na kraju nekako logično da je ova predstava svoje putešestvije završila upravo u Rijeci. Nakon što ste otkazali Gavelu. Da, vaša publika zna ili ne zna, ali da, ona je trebala biti realizirana u Gaveli, što mislim da bi dalo jednu drugu dimenziju cijeloj toj stvari. Međutim, na kraju ja sam smatrao da nema smisla to raditi u Gaveli nakon cenzure plakata za Fine mrtve djevojke. I o tome smo jedno od ovih emisija, od presjeka već pričali upravo o cenzuri plakata, tako da možda se ne bih pretjerano osvrtao. Ali ostanimo još malo na političkim elitama. Franjo Tuđman je učinio što je učinio. Dodijelio je odlikovanje ubojici, obitelji Zec. Stjepan Mesić je amnestirao ubojicu. Amnestirao također. Ivo Sanader dodijelio nekakvu jednokratnu novčanu pomoć. Kakve su danas političke elite? Zašto danas SDP-ovci, koje će isti ti konzervativci zvati jugonostalgičarima, Srbima zakrvavljenih očiju, partizanima, komunistima, zašto oni ne reagiraju drugčije? Gdje su oni danas? Što oni rade i vidite li drugčiju njihovu ulogu u odnosu na nekakve prijašnje vlasti? Pa, to pitanje naravno bi bilo bolje da uputite njima, jer ja nisam ničiji glasnogovornik. Međutim, mislim da se radi jedna bitna stvar. Mislim, to ćemo zapravo vidjeti na ovom referendumu o ćirilici, što će se i kako dogoditi. Jer tu će se zapravo pokazati spremnost ili nespremnost aktualne vlasti da zaustavi to ugrožavanje prava nacionalnih manjina, koje je već započelo sa sramotnim referendumom o braku, dakle gdje smo već na pola puta da institucionaliziramo homofobiju, i sad bi se trebao dogoditi ovaj apsurd, dakle da manjine moraju imati 50% u određenoj sredini u stanovništvu, procenta u stanovništvu, da bi mogli koristiti svoje pismo i svoj jezik. Ne znam kako su onda više manjine ako mislim da 50% tu negdje više... Postaje šlagano većina. Da, postaje šlagano većina. I ugrožavaš onda već ono drugo manjine. I ova predstava, ali ove koje smo do sada spomenuli, vi ste spomenuli predstava o ubojstvu Zorana Đinđića, srpskog premijera, što ste prije, mislim, 2-3 godine postavili u Beogradu, pa zatim spomenuta predstava o izbrisanima u Sloveniji, ali možemo se mi sjetiti i predstavu u Hrvatskoj na koncu intervencijom Ive Sanadera, vaša predstava Bake, je vraćena na pozornicu nakon što je Štrljić zabranio, ali... Htio sam vas u stvari pitati, otkud vaša silna potreba, a čini mi se da to u istinu jest potreba, da budete uvijek toliko društveno angažirani, da vaše predstave, da vaš teatar propitkuje, provocira, otkud potreba da se bavite manje više tragičnom povješću, tragičnim fragmentima naše povijesti ili njihove, kako god hoćemo?
Pa mislim da se povjesničari bave ovim drugim dijelom povijesti. Pusti u ovoj predstavi Zoran Đinđić jedan dio gdje se kaže da zapravo kazalište u situaciji kad ne rade društvene institucije svoj posao mora preuzeti ulogu tih institucija i to je nešto što ja radim svojim kazališnim radom. Ja nisam došao ovo raditi zbog toga što me primarno zanimala nekakva estetika. Ja mislim da se estetika ne može dogoditi prije nego što se izgradi određena etička platforma. I moram reći da meni kazalište nije cilj, nego sredstvo. Ja zapravo želim nekakav svoj društveni aktivizam realizirati unutar ovog medija. Kao što ste vidjeli, moje predstave počinju puno prije nego što počinje aktualna predstava u kazalištu i često traju puno duže. I tu sam negdje shvatio da ovaj medij, bez obzira što je to stari medij, mi imamo nove medije i taj medij u kojem ja radim je jako trom i tako dalje, ipak može nešto napraviti. Mi vidimo danas da je u Hrvatskoj javnost jako polarizirana ponovno oko slučaja ubojstva obitelji Zec. O tome se nije govorilo neko vrijeme. Nije se govorilo dosta dugo zapravo od isplate jednokratne novčane pomoći. Tu i tamo bi se pojavio. Ali sad imamo jednu vrstu društvene polemike. Možda ona nije baš na najboljoj razini oko ovog slučaja. Vi stvari ciljate kontinuirano, gotovo svakom svom predstavom, na neku društvenu odgovornost. Da. Tražite je. Pokušavam najprije kod sebe, a onda i kod drugih prizvati tu društvenu odgovornost. Ne znam zašto bi se radilo kazalište u protivnom. Pa od antičke Grčke kazalište imalo upravo tu funkciju. Perzijanci Eshilovi, dakle jedan od prvih komada, je govorio o ratu koji se dogodio prije, ja mislim, 8 godina prije te predstave. Njegovi sudionici su sjedili u prvim redovima. I mi smo isto netom izašli iz jednog rata, a skoro 20 godina se niko njime nije na pomeni adekvatan način bavio u kazalištu. Smatrate li da se na jedan radikalan način bavite svime time što se bavite? Naime, u Srbiji ste, uvjetno rečeno, smijenili ravnatelja nakon predstave o Đinđiću, a u predstavi se i povraća po srpskoj zastavi. U Splitu vas je Štrljić zabranio, u Rijeci dragovoljci su insistirali na zabrani, u Poljskoj ste zabranjeni. Vi očito skandalizirate, svjesno, podsvjesno? Pa ja mislim da ne bih nazvao to skandaliziranjem i sve to, sve te etikete koje se lijepe uz moj rad. Ja mislim da jednostavno mi smo toliko nenaviknuti otvoreno govoriti o nekim stvarima da kad se takav glas pojavi, onda odmah kreće neki oblik formalnog ili neformalnog sankcioniranja. Vi govorite o predstavama gdje su postojale, nazovimo ih službene zabrane ili poluslužbene, ali postoji puno instrumenata za jedan neformalni pritisak na mene kao autora. Ja to prolazim gotovo na dnevnoj bazi. Ovaj projekt je časni izuzetak u tom nizu mojih predstava. Koliko sam upoznan s nekom vašom biografijom, vi u stvari, kako kažete, trpite pritiske još od studentskih dana. Da, da. Vi ste revolucionar? Pa ne bih rekao da sam revolucionar, jer da sam revolucionar ne bih radio u kazalištu. Vjerojatno bi uzeo pušku, izašao na ulicu, skupio neke ljude. Kulturni revolucionar? Kulturni, pa ne bih ni to, jer iako ja imam svoje mišljenje o kulturnoj revoluciji, mislim da neke negativne konotacije se mogu tu stvoriti ako me tako titulirate. Ja sam vrlo svjestan što mogu napraviti unutar medija u kojem radim. Ja mislim da je bitno, ja operiram unutar nekog simboličkog prostora, ne operiram unutar prostora realne političke moći i to mi je vrlo jasno, ali da ulazim često u jednu vrstu dijaloga ili konflikta sa centrima političke moći, da, to se događa. Meni zanima, kako u stvari vi vrijednosti i u životu i u radu promovirate? Kako su to sustavi vrijednosti koje gajite? Ja bih volio, pretpostavljam da većina javnosti već zna, vi osim što ste kazališni redatelj, vi ste završili studij filozofije i religijske kulture, ali mi se čini da ste i teologiju studirali. Studirao sam teologiju 3 godine i onda sam se zahvalio
Najprve mi recite zašto ste se zahvalili. Pa jednostavno, možda je zanimljivije ispričati zašto sam se uopće upisao na taj studij. Nakon srednje škole ja nisam planirao studirati. Neka moja iskustva u Splitu, u toj matematičkoj gimnaziji u kojoj sam išao i tako dalje. Međutim, onda sam shvatio nakon godine dana pauze da bih ipak studirao. Došao sam na drugi rok. Jedan od rijetkih fakulteta na kojem je još bilo mjesta je bila teologija. Neke kolege moje su mi rekli da tamo ima dosta filozofije i da zapravo možda i tako sam završio na tom fakultetu. Međutim, vrlo jasno mi je postalo što je da to. Da, ta filozofija i ona filozofija nemaju previše dodirnih točaka u stvari. Da, da. Na neki način filozofija koja je mene zanimala u tom periodu nije jednostavno se mogla naći u kurikulumu ovog fakulteta. Dakle, odgovorite mi na pitanje. Kako je to sustav vrijednosti koji vi želite promovirati, a u kontekstu svega ovoga što smo rekli, u kontekstu na koncu vašeg obrazovanja, u kontekstu činjenice da ste rođeni u Bosni i Hercegovini, živjeli u Splitu, radili u Zagrebu, radite u Rijeci, radite po Srbiji, Sloveniji, Poljskoj, svugdje. Da, da. Pa, znate što, teško mi je sad reći koji sustav vrijednosti. Ja mislim da ne mogu to sad staviti na papir, ali mislim da moj kazališni rad najrječitije govori koji je to sustav vrijednosti. Dakle, ja pokušavam nekako vratiti u javni prostor određene ideje koje su od raspada Jugoslavije jednostavno postale nepopularne. Dakle, neka ideja socijalne jednakosti i pravde, onda također to da se ljudi ne isključuju po nacionalnoj, vjerskoj ili bilo kakvoj osnovi i to da društvo mora stalno razvijati neku vrstu odgovornosti, preuzimati odgovornost za ono što je to društvo napravilo. Mi imamo društva koja su sva zapravo stalno na poziciji te žrtve. To je jedna konstantna autoviktimizacija gdje se nikad ta društva ne bave problemima koje realno postoje u tim društvima i gdje god sam došao zapravo pokušavam govoriti ne o onim situacijama gdje je to društvo bilo na poziciji žrtve, nego o situacijama gdje je to društvo bilo na poziciji agresora. Jer uglavnom toga nema sve te ideološke, državne ideološke instrumenti, oni rade na tome da se o tome ne govori. Ti svojim tvrdoglavim, da ne kažem radikalnim branjenjem vlastitih stavova, na koncu vrijednosti o kojima ste sad govorili, često se zamerate i vlastitim kolegama ili dijelu vlastitih kolega u hrvatskom glumištu. Ne znam koliko po Sloveniji i Srbiji, ali čulo se riječi kritika na vaš rad iz glumišta. Moje pitanje je stvari, koliko ste vi u svom poslu okruženi kulturnim mediokritetima? Pa, znate što, to je jako teška riječ i ja je možda ne bih rekao sad u eteru, ali mogu ponoviti ono što sam rekao kad sam dobivao nagradu Miljana Kovačević Vučo za iskorak u građanskoj hrabrosti. To je nagrada koju sam dobio od te fondacije, dakle, za predstavu Zoran Đinđić. Ja mislim da postoji dosta građanskog kukavičluka, naročito u profesiji kojom se ja bavim, pa kažem i ova tema koju sad mi otvaram, ona nije otvarana zadnjih 20 godina. U Srbiji se nije dogodila predstava o Đinđiću dok se nije dogodila naša predstava o Đinđiću. U Sloveniji nije rađena predstava o izbrisanim i tako dalje. Otkud nam onda pravo očekivati da građani, uvjetno rečeno normalan narod, pokazuje vlastitu građansku hrabrost kada isključimo političke elite, kada niti intelektualne, kulturne, umjetničke elite to uopće ne pokazuju? Pa mislim da, to, da je to sad rezultat određenih društvenih projekata gdje se svjesno radilo na tome da se
ubije taj jedan kritički potencijal i kod intelektualnih elita. Pa samo pogledajte što su intelektualne elite radile u 90-ima. Ja mogu govoriti o hrvatskom glumištu. Ne znam, sjećate li se 97. proslave Tuđmanovog rođendana koji je režirao Zlatko Vitez, koji je sve tamo igrao u tome. Onda angažman, evo mi imamo ovu pjesmu Anje Švagović, Despot, Čekam te. Dakle, u toj situaciji niko nije propagirao mir kao nekakvu opciju. Pa onda mediokritet je u stvari eufemizam. To, ispada. To ću prepustiti vama da kažete. Ne znam, mislim da su vaši gledatelji dovoljno inteligentni. Oni će sami napraviti zaključke i sumirati ovo što kažemo i prevesti u nekakve pojmovne parove. Rekao mi jedan kolega danas, znajući da mi ovu emisiju, a snimamo jedan dan unaprijed, ona će biti emitirana u četvrtak, mi snimamo u srijedu. Niste kao HTV, ne pravite se da ide u živo, ne, to je lijepo. Ne pada nam to na pamet. Rekao je, pa pitaj malo Frljića, zbog čega je on Tuđman mrzac? Pa nisam, ja ne mrzim nikoga, ali vidim razorne posljedice Tuđmanove politike. Vidim je u Hrvatskoj, vidim je u Bosni jednako tako. Tako da ja ne mrzim nikoga jednostavno. Mislim da mržnja ne rješava ništa, ali da nekakvo raščišćavanje sa tom prošlošću je jako važno i mislim da je neko drugi umjesto Tuđmana vodio politiku i tako dalje. Možda bi to danas izgledalo drugačije. Ono što mi se jako zamjera je to kad kažem da se zapravo da su se događaji mogli razvijati na neki drugi način. Mogu postaviti jedno pitanje koje će zvučat bogohulno, vjerojatno za većinu građana ove zemlje, ali zar ne bi bilo bolje ili ne znam što, da se samostalnost ove države ili što god dogodilo kasnije bez jednog ljudskog života, nego da su toliki ljudi stradali. Jer na kraju krajeva ono što je najapsurdnije, sve te države koje su nastale raspadom Jugoslavije će se izgleda ponovno sresti u jednoj nadnacionalnoj asocijaciji. I evo, ja ih pozdravljam tamo kad svi dođu pa nek razmisle što je tome prethodilo. Pa neka onda odu na groblja tih političkih vladara. Kad kažete da li se moglo drugačije, pretpostavljam da odgovori sami znate kao što bi trebali znati i svi naši gledatelji i gledateljice. Kad ova emisija bude emitirana, možda, velika je vjerojatnost, već mi ovdje u Rijeci, a uopće javnost, pogotovo kulturno, bude znala tko je novi intendant Riječkog hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Vi ste jedan od dvojice kandidata. Uh-huh. Zašto potreba pokušati voditi jednu zastarjelu, tradicionalnu kazališnu kuću poput HNK? Vi koji radite upravo predstave koje nekako ne pristaju tim daskama u HNK? Pa, znate što, ja mogu naravno govoriti o potrebi. Ja bih volio stvoriti uvjete za rad nekim ljudima koje ja nisam imao u svome radu i morao sam se krvavo boriti da bi ih stvorio. A osim toga, ja mislim da od svih hrvatskih narodnih kazališta u Hrvatskoj, Rijeka je grad gdje se moglo najviše ispitivati i neke druge forme i gdje se na kraju krajeva moja karijera je nakon ITD-a krenula se razvijati upravo nakon riječke predstave Turbo Folk. Ja ne mogu zamisliti da sam bilo gdje u tom trenutku u Hrvatskoj mogao napraviti takvu predstavu. Riječki HNK me zvao da to radim. Ma ja pitam to zato što i u toku emisije ste rekli vama je kao umjetniku, kao redatelju uvijek na pameti najprije etika, a tek onda čista estetika. Da. Nekakav je dojam da te nacionalne kazališne kuće velike njeguju u principu isključivo estetiku. Da. A da im je ovo na čemu vi inzistirate pomalo u drugom planu. Možda griješim, ali takav je dojam. Kad je stvaran koncept nacionalnih kazališta u Hrvatskoj, oni su naravno bili instrument, odnosno sredstvo za nacionalnu emancipaciju unutar Austro-Ugarske monarhije.
Dakle, na samom početku ta kazališta jesu bila nekakav prostor proizvodnje određene etičke platforme na koje onda građena i estetika. Ja mislim da se etika i estetika ne isključuju i da često između njih stoji znak jednakosti, jer ne postoje forme u nekom politički zrakopraznom prostoru, u nekom političkom vakumu. Forme se pojavljuju kad se pojave određeni sadržaj i to je sigurno neodvojivo, ali mislim da kazalište, naročito ono što bi trebalo biti, što bi trebalo postavljati nekakve i estetske i etičke standarde u Hrvatskoj, da tu zapravo se mora stalno tražiti koji je to jezik koji je adekvatan da se govori o nekakvoj vremenu i prostoru u kojem živimo danas. Nismo vidjeli vaš ponuđeni program za intendanta, ali pitam vas, budete li intendant u Riječkom HJK Ivana Zajca biti mjesta Aleksandri i Aleksandrama Zec? Znate što, na to pitanje ne mogu odgovoriti jer je to hipotetski sad, ako, if then, a ja bih sačekao da se završi natječaj i onda na sva pitanja ovog tipa mogu bez problema odgovarati, ali čini mi se da bi nekim odgovorom mogao prejudicirati određene stvari, tako da za sad na tu vrstu pitanja ne bih odgovarao. Gospodine Frljiću, hvala vam što ste gostovali u večerašnjem Presjeku. Puno uspjeha u životu i u radu. Hvala vam. Poštovano gledateljstvo, hvala i vama što ste još jednom bili u Presjeku kanala RI, a do sljedećeg četvrtka, doviđenja.